A jedan je čovjek bio bolestan, Lazar iz Betanije, iz sela Marije i njene sestre Marte. To je zapravo bila ona Marija koja je namazala Gospodina mirisnim uljem i obrisala njegove noge svojom kosom, a čiji je brat Lazar bio bolestan. Stoga su njegove sestre poručile Isusu govoreći: Gospodine, gle, onaj prema kome imaš naklonost bolestan je. A kad je Isus to čuo, rekao je: ova bolest nije za smrt, nego za Božju slavu, da bi Sin Boži bio proslavljen putem nje. A Isus je ljubio Martu i njenu sestru i Lazara. No kad je čuo da je on bolestan, tada je ostao još dva dana u mjestu kojem je bio. Onda je nakon toga rekao učenicima: pođimo opet u Judeju. A učenici su mu rekli: Rabi, pa Judejci su upravo tražili da te kamenujemo, a ti opet ideš onamo. A Isus je odgovorio: nema li 12 sati danjeg svjetla? Ako tko hodi po danjem svjetlu, niošto neće udariti, jer vidi svjetlo ovog svijeta. No tko hodi po noći, udarit će u nešto, jer svjetlo nije u njemu. Rekao je to, a nakon toga kazao im je: naš prijatelj Lazar otišao je na počinak, ali idem da ga probudim iz sna. Na to su mu učenici rekli: Gospodine, ako je otišao na počinak, ozdravit će. No Isus je govorio o njegovoj smrti, ali oni su mislili da govori o počivanju u snu. Stoga im je Isus tada otvoreno rekao: Lazar je umro i radujem se zbog vas što nisam bio tamo da biste vjerovali, no pođimo k njemu. Tada je Tomas, dani blizanac, rekao ostalim učenicima: pođemo i mi da umremo s njim. A kada Isus stigao, našao je da je on već 4 dana u spomen grobu. A Betanija je bila blizu Jeruzalema, udaljena oko 3 kilometra. Stoga je mnogo Židova već došlo Marti i Mariji da bi ih utješili zbog njihovog brata. Zato je Marta, kada je čula da Isus dolazi, pošla njemu u susret, ali Marija je ostala sjediti u kući. Marta je tada rekla Isusu: Gospodine, da si bio ovdje, moj brat ne bi umro. A i sada znam da što god zatražiš od Boga, Bog će ti dati. Na to je Isus rekao: tvoj će brat ustati. A Marta mu je rekla: znam da će ustati o uskrsnuću u posljednji dan. Tada je Isus rekao: ja sam uskrsnuće i život. Tko pokazuje vjeru u mene, ako i umre, oživjet će. I svatko tko živi pokazuje vjeru u mene, sasvim sigurno neće nikad umrijeti. Vjeruješ li u to? Na to mu ona rekče: da, Gospodine, ja vjerujem da si ti Krist, Sin Boži, onaj koji dolazi u svijet. I kada je to rekla, otišla i pozvala svoju sestru Mariju, govoreći joj krišom: učitelj je ovdje i zove te. A ona, kad je to čula, brzo ustane i pošla je k njemu. Isus naime još nije bio došao u selo, nego još uvijek bio na mjestu gdje ga je Marta susrela. A kad su Židovi, koji su s Marijom bili u kući i tješili je, vidjeli da je brzo ustala i izašla, pošli su za njom, misleći da je otišla do spomen groba da se ondje isplače. I tako je Marija, kad je došla ondje gdje je bio Isus i kad ga je ugledala, pala pred njegove noge govoreći: Gospodine, da si bio ovdje, moj brat ne bi umro. A kad je Isus vidio kako ona plače i kako plaču Židovi koji su pošli s njom,
Zajecao je u duhu i uznemirio se i rekao je: gdje ste ga položili? A oni su mu rekli: Gospodine, dođi i vidi. Tada su Isusu potekle suze. Stoga su Židovi počeli govoriti: pogledajte kakvu je naklonost imao prema njemu. No neki od njih rekli su: zar on koji otvori oči slijepcu nije mogao spriječiti da ovaj umre? Tada je Isus, zajecavši opet u sebi, otišao do spomen groba. To je zapravo bila pećina, a na njoj je ležao kamen. Isus je tada rekao: odmaknite kamen. A Marija, sestra umrloga, rekla mu je: Gospodine, sada već sigurno zaudara, jer je četvrti dan. A Isus joj je rekao: nisam li ti rekao da ćeš, ako budeš vjerovala, vidjeti Božju slavu? Tada su već odmaknuli kamen. A Isus je podigao oči prema nebu i rekao: Oče, hvala ti što si me uslišio. Doduše, ja sam znao da me uvijek uslišavaš, ali rekao sam to zbog mnoštva koje okolo stoji, da bi vjerovali da si me ti poslao. I rekavši to, povikao je jakim glasom: Lazare, izađi. I umrli je izašao, nogu i ruku omotani zavojima, a lice mu je bilo omotano komadom tkanine. Tada im je Isus rekao: odmotajte ga i pustite, neka ide. Na to su mnogi od Židova koji su bili došli k Mariji i vidjeli što je učinio, počeli vjerovati u njega. Ali neki od njih otišli su farizejima i ispričali im što je Isus učinio. Stoga su svećenički glavari i farizeji sazvali Senhaderin i počeli govoriti: što da radimo, jer ovaj čovjek čini mnoge znakove? Ako ga pustimo tako, svi će povjerovati u njega i Rimljani će doći i uzeti nam i naše mjesto i naš narod. Ali jedan od njih, Kajfa, koji je te godine bio prvosvećenik, rekao im je: ništa vi ne znate i ne shvaćate da je na vaše dobro da jedan čovjek umre u korist naroda, a ne da cijeli narod bude uništen. No to nije rekao sam od sebe, nego je, budući da je te godine bio prvosvećenik, prorokovao da je Isusu određeno umrijeti za narod. I ne samo za narod, i da bi Božju djecu koja su rasijana skupio u jedno. Tako su se toga dana dogovorili da ga ubiju. Stoga se Isus više nije kretao javno među Židovima, nego odatle otišao u područje blizu pustoši, u grad koji se zove Efraim, i tamo je ostao s učenicima. A blizu je bila židovska Pasha i mnogi su otišli iz tog područja gore u Jeruzalem prije Pashe da se ceremonijalno očiste. Stoga su tražili Isusa i govorili jedni drugima dok su bili u hramu: što mislite, da uopće neće doći na praznik? A svećenički glavari i farizeji izdali su naredbe da im onaj tko bi doznao gdje je, treba to dojaviti, kako bi ga uhvatili. Tako je Isus 6 dana prije Pashe došao u Betaniju, gdje je bio Lazar kojeg je Isus podigao iz mrtvih. Stoga su mu ondje priredili večeru i Marta je posluživala, a Lazar je bio jedan od onih koji su s njime bili za stolom. Marija je tada uzela livru mirisnog ulja, pravoga narda, vrlo visoke cijene, i namazala je noge Isusu, te mu ih je obrisala svojom kosom.
a kuća se ispunila mirisom tog ulja.